Dobar dan svima. Eto, ja ću vam danas premijerno predstaviti strategiju razvoja golf sporta u Hrvatskoj. Strategiju na kojoj smo radili zadnjih godinu dana, koja sada ima sve svoje okvire da krenemo u konkretnije akcije u budućnosti. Pa dakle, da krenemo. Dakle, Hrvatski golf savez je krovna organizacija za golf sport u Hrvatskoj, punopravni član Hrvatskog olimpijskog odbora. Sada zastupaju Emilio Žubrnić, predsjednik saveza, kojeg oni koji ne poznaju je, dakle, investitor u prvo hrvatsko golf igralište, govorimo o Golf & Country klubu Zagreb, dakle, sa svim problemima koji su postojali u izgradnji, dakle, sa velikim iskustvom u izgradnji golf igrališta i rukovođenju igrališta. On to više nije, to je današnji Riverside, igralište gospodina Mikeca. Ja kao glavni tajnik, također sa iskustvom rada u tom Golf & Country klubu Zagreb 13 godina i kasnije kao voditelj golf igrališta u Savudriji 9 godina. U sadašnjem trenutku isključivo posvećena radu Hrvatskog golf saveza. Dejan Dužajić je naš izbornik, inače punopravni član PGA of Great Britain and Ireland. Dakle, on je, inače ima status, jedini ima kao status trenera golfa u Hrvatskoj. Dodatno upisuje magisterij i jako nam je važan kao član tima sa svojim znanjem i dodatno se upisao i na magisterij, tako da će biti jedan od rijetkih stručnjaka u europskom golfu sa obrazovanjem koje će steći. Izvršni odbor je tijelo koje donosi odluke između skupština. Skupštinu čine naravno članovi, članice, dakle klubovi, i sada novo formirani strateški tim s kojim ću u idućoj fazi, dakle, raditi konkretnim strateškim aktivnostima u provedbi strategije. Puno već znate tih brojka, ali naravno, evo, ja sam donijela i svježe podatke, dakle, koje sam izvukla sa, ovo je konkretno naše, ali kasnije ćete vidjeti podatke od RNA iz 2019. od Europskog golf saveza, dakle, od krovnih institucija. Ove brojčice su namjerno stavljene male, mogu biti malo sitnije, ali to zapravo su sve brojke o kojima ne treba ni razgovarati. Dakle, 730 registriranih golfera s aktivnim statusom u 2019. godini. 1086, ovo govori u biti jednako koliko ih je u bazi, međutim svake godine ne obnove svi golferi svoje članstvo, tako da postoji ona kategorija golf nomada, koji nisu nigdje registrirani. Ovdje govorimo o onima koji imaju hendikep licencu. Ovo 2x18, 1x18, to sve znate, znači dva normalna igrališta s 18 rupa koja su izmjerena za odvijanje turnira. 1x18 mislim na Brijune, jer Brijune nisu standardno golf igralište. 2x9 Zagreb i Međimurje, 1x6 je Split i 2x3 su biti vježbališta, ne možemo ih nazivati ni igralištima. To slikovno ovako, ako stavimo u prostor, izgleda ovako. Dakle, zastavice predstavljaju broj polja i ove crvene brojke broj golfera. Tako velika slika, ali sad ćete vidjeti koliko su to zapravo male brojke, predstavljajući, znači, sa svijetom. Dakle, ovdje je predstavljeno koliko ima golf igrališta po kontinentima i koliko je to populacije po jednom polju. Dakle, Hrvatska kada bi težila da bude u svjetskom prosjeku, to bi značilo imati 4 puta više igrališta, odnosno 18 više nego što ih ima sada. Kada bi željeli biti u europskom prosjeku, to bi značilo imati 10 puta više golf igrališta, to jest negdje oko 60, onda bismo mogli reći da smo u europskom prosjeku. Ovo je vezano uz površinu, dakle, gdje se vidi, znači, da Amerika, zapravo Sjeverna Amerika je ta koja ima 51% svjetskog golfa i taj golf se, znači pola svjetskog golfa se igra na 16% svjetske površine. Ovako, čisto jedan pregled, isto je RNA je izvor ovih podataka. Dakle, 20 golferskih zemalja svijeta, dakle top 20, dodatno sam stavila i Hrvatsku, plavo sam obilježila europske zemlje, gdje vidite da, znači, Amerika čini opet većinu svjetskog golfa, 38.864 je, dakle, službeni podatak s ovom godinom. Što se tiče igrališta, pola svjetskog golfa je, dakle, skoro u Americi, a, dakle, prva europska zemlja je sa 1900. Dakle, Europa ukupno ima 8.900 igrališta, dakle, i dalje je to pola od
ali nama treba Europa biti uzor u svakom slučaju. Dakle, ovo je jedan prikaz gdje vidite recimo da kada govorimo o Austriji kao super primjeru, znači Austrija nije ni u top 10 znači europskih zemalja, ali recimo Nizozemska koja je vrlo interesantna, meni je bila zaučavati kao podatak jer je veličinom jednaka Hrvatskoj. Ako smanjimo te sve podatke, vidjet ćete i kasnije. Dakle, ili Francusku, zapamtite Francusku, jer kasnije ću davati jedan primjer Francuske koja je treća europska sila. Golf u Europi, dakle tu sam s lijeve strane izdvojila tih 10, znači top zemalja Europe, i s desne strane neke znači, primjere naših susjeda na koje se pozivamo kako su to oni napravili, pa gdje su oni zapravo u odnosu na broj stanovnika i broj golfera. Opet plavo sam, znači sam čisto obilježila gdje je ta broj populacije koji igra golf najveći. Dakle, evo ta Švedska koja ima klimu, dakle ona nema ni sezonu, ali ima evo 484, znači pola milijuna golfera na 471 igralištu. I znači evo kad se spominje znači primjer Češke, dakle gdje 0,5% stanovnika igra golf i evo mi smo zapravo u rangu sa Bugarskom, Grčkom, Mađarskom. I sada, dakle, ovdje sam vam dodatno, dakle, ta prezentacija će vam ostati, zanimljivo je pogledati, to sam izvukla sa stranice Europskog golf saveza za ovom godinom, mislim da su podaci bili dostavljani do početka godine, pa recimo malo se razlikuje podatak Hrvatske 694, još smo tijekom godine prijavili nešto članstva pa smo došli do 730, nismo na dnu liste i tu vidimo dakle, pravu situaciju što se tiče broja golfera i juniora u Hrvatskoj i gdje vidimo da imamo još zapravo veliki potencijal da narastemo. I sada, znači, da krenem dalje, dakle, konkretno strategija. Dakle, započeli smo sa izradom strategije, dakle, jednim konceptom krajem prošle godine, imali smo i sastanke, dakle, sa institucijama u Hrvatskoj koji su povezane sa golfom. I, dakle, RNA, koja je krovna organizacija za golf u svijetu, zajedno sa USGA-om, prepoznali su nas i uvrstili u taj golf strateški razvojni program, da nas educiraju, da nam pomognu, dakle, da razvijemo strategiju, pa smo krajem 4. mjeseca Emilio i ja kao predstavnici Hrvatskog golf saveza, zajedno s Bugarskom, Ciprom, Estonijom, Mađarskom, Latvijom, Maltom, Srbijom, Ukrajinom, kao zemlji u razvoju, bili na edukaciji od strane najvećih stručnjaka za izradu sportskog strategijskog razvojnog programa i oni su nam presložili malo te se skupa misli u kojem smjeru biti ta strategija razvoja bi trebala ići. Ovo je bila početna pozicija, dakle trebali smo napraviti rengensku snimku hrvatskog golfa, tu u biti govorimo o otkrivanju tople vode koja nam je svima jasna, dakle golf je generalno nerazvijen, mali broj igrača, mali udio djece žena, nedovoljno igrališta, vježbališta, sport ima loš imidž, nedovoljno učitelje, nema interesa za sport, dakle to nam je svima poznato, dakle da je to tako, ali je bilo interesantno kroz sve ove točke, da bi više universal activity, quantity, quality, safety, presence, accessibility, hosting, young, unity, organization, reputation, purpose, culture, history, professional, dakle da ocijenimo od 1 do 10 našu trenutnu poziciju i na taj način zapravo identificirati koji su nama naši strateški prioriteti za daljnje aktivnosti, znači da promijenimo tu sliku. Dakle, ono što smatramo našim snagama je da su Hrvati generalno talentirani za sport. Mi smo jedna od najsportskih nacija na svijetu, tako da sigurno tu postoji potencijal za razvoj golfa u Hrvatskoj. HGS, znači kao Hrvatski golf savez kao institucija, ima podršku Europskog golf saveza i RNA kao krovne organizacije za afirmaciju sporta u zemlji, što nam je jako važno da uvijek imamo taj kontakt sa središnjicom našeg sporta. Imamo solidnu bazu klubova koji njeguje sport na način na koji je to moguće izvoditi u odnosu na infrastrukturu koja postoji. Motivacija, znači stručnjaka povezani s golfom, da se napravi pomak. Imamo iskustvo i znanje da nešto napravimo i podršku generalno Ministarstva turizma, jer imamo komplementarne ciljeve, vidim da je to jednako i u akcijskom planu, dakle tu se svi skupa možemo naći, zajedničkim snagama u svakom svom području napravimo pomak.
Slabosti sam već navela prije, svima su nam jasne, dakle, a prilike su, to što svi čujemo, dakle, pozitivne naznake od strane države da se potaknu investicije u golf igrališta, da se potakne medije da počnu pratiti golf, da izgradimo program obrazovanja učitelja, jer bez učitelja ne možemo ni podučavati golf, motivirati klubove da se uključe u promociju golfa u svojim lokalnim zajednicama i potaknuti izgradnju poligona za vježbanje. I prijetnje, dakle, ako će snaga protivnika biti jača, da uništi naše pozitivne, afirmativne strane. I tako su definirana 5 područja, znači 5 područja unutar kojih Hrvatski golf savez, da bi razvio sport u zemlji, su područja kojima se treba baviti ne samo Hrvatski golf savez, nego mi tražimo u biti institucije koje će prepoznati te komplementarne ciljeve da se uključe zajednički u provođenje ove strategije i mi smo trenutno u fazi da i formalno dobijemo podršku od onih institucija koje su nam potrebne. Podršku Hrvatskog olimpijskog odbora imamo, podršku Arenea imamo, podršku EGE imamo, dakle sad je na redu da u biti domaće institucije i Ministarstvo turizma i svi koji trebaju, pa slobodno se javite i pomognite, dakle da krenemo i da riješimo, da ostvarimo tu strategiju. Dakle, poboljšanje imidža golfa, svi ste pričali o imidžu golfa, dakle na toj edukaciji koju smo imali i mi smo došli da nam je imidž golfa bio na prvom mjestu, znači promjena imidža golfa i uvjerili su nas da to nije prva stvar koju trebamo raditi. Ona mora ići paralelno, ali ne smije biti na prvom mjestu. Zašto? Zato što ako ćemo samo pričati o tome kako je golf dobar, a pritom neće postojati akcija, dakle da ljudi imaju priliku isprobati igrati golf i da ih ima neko naučiti, onda smo sve skupa mlatili praznu slamu jer nismo ništa pomogli. Ali poboljšanje imidža golfa na institucionalnoj razini, dakle da lokalne zajednice i svi oni koji trebaju znati koje su to korisnosti za gospodarstvo i za zdravlje ljudi, da. Dakle, pa ću vam sad kratko predstaviti svih tih 5 područja. Dakle, obrazovanje i profesionalizam se veže dakle, uz postavljanje obrazovnog programa stručnog kadra u sportu, dakle nivo instruktora, učitelja i trenera golfa. Nešto je već započeto, neke stvari sad prevodimo, ali Hrvatska olimpijska akademija je to provodila i kroz druge sportove, pa tako ćemo i mi. I to je znači prvi preduvjet, dakle da imamo kadar. Drugo je da znači, Hrvatski golf savez uključi više ljudi u svoj rad, jer bez ljudi koji će to provoditi neće biti moguće. A što se tiče njegovanja sporta, dakle svaki klub jedan golf sudac, to je nešto što smo već i započeli i već ih imamo na nekom nivou, ali to su sve stvari koje su kroz vrijeme zapinjale. Izgradnja golf igrališta i vježbališta, dakle tu je ono što govorimo najsličnije dakle, u ovoj temi, dakle svi tu govorimo o razvoju golfa i golf igrališta i golf turizma. Dakle, da bi se razvio golf, treba paralelno dakle, raditi i na izgradnji golf igrališta kao razvoja sporta, ali i turističke ponude. Ali da bi se razvio sport, poligoni za vježbanje, takozvani Compact Urban Golf Courses, je jedan model koji je apsolutni, neću reći boom, ali jedan genijalan primjer uspješnog razvoja sporta u Francuskoj, kojeg ću vam pokazati samo kroz nekoliko primjera. A što se tiče izgradnje golf igrališta, suradnja sa državom i pretpostavljam da je to najviše sa Ministarstvom turizma, jer Ministarstvo turizma je nositelj te strategije i u biti surađuje i sa drugim ministarstvima, ali evo, znači ta naša suradnja gdje možemo pomoći u izdavanju suglasnosti za golf projekte, jer baveći se sportom znamo točno što to znači da bi golf igralište bilo golf igralište i kasnije da ima i certifikate za odvijanje turnira. I naravno nudimo se kao stručna podrška postojećim golf operaterima i novim investitorima u golf. Francuski model, dakle Francuski golf savez je prije 10 godina napravio plan izgradnje 100 urbanih golf igrališta. Oni su, nećete vjerovati, u tom trenutku imali sljedeće probleme s kojima su se suočavali. To je loš imidž golfa u Francuskoj
inertna zajednica, privatne investicije idu polako, nema zemljišta u urbanim zonama i zakoni i različite regulative koje su ih stopirale. Dakle, i Francuska, koja je tamo treća velesila europska, također je imala sličnih problema. I njihov projekt je bio, znači, u neatraktivnim, poplavljenim i industrijski odlagalištima otpada napraviti nekakve korisne zone, otvorene za sve, pristupačne, lako, jednostavne, brzo za igranje, da se stvaraju nekakve društvene poveznice u zajednici i da ima nekakav turistički izgled i održivi razvoj. Znači, većina je bilo čak prirodno napravljeno, dakle 30% je bilo sa umjetnim grinovima i 15% je bilo sa javnim vlasništvom. Dakle, oni su, gradovi, država su davali područja, zemljišta privatnim koncesionarima i čak su im davali i besplatno korištenje dok god ne postanu profitabilni. I ono što je interesantno, mi smo išli podsjetiti 2 primjera tih kompakt urban golf igrališta. Ovo sam ja doslovce s mobitelom uslikala tu kartu gdje su nabrojeni svi sportovi koji se nude. Dakle, tu je i golf, tu je i nogomet, tu je i ragbi igralište, to su teniska igrališta i dakle usred gradova su parkove pretvorili u funkcionalne sredine gdje se lokalno stanovništvo rekreira, gdje se druže, gdje se bave sportom, gdje škole, vrtići dovode djecu i borave u prirodi, čak i majke s kolicima prolaze, ali dakle, jedan odličan primjer kako parkovi mogu biti i u korisnosti sporta. Mi osobno smatramo, dakle, razrađujući tu strategiju, da i u razvoju hrvatskog golfa, dakle, da bi ljudi trebali imati golf dostupan, jer na taj način se stvara baza ljudi koji razumiju golf, koji ga mogu vrlo lagano i dostupno doći do njega i isprobati, a kasnije će biti spremniji za neka veća igrališta koja bi se paralelno trebala izgraditi. Ovo možda malo nije toliko čitko, ovo je iz svjetski izvještaj RNA za 2019. Što se tiče izgradnje golf igrališta, da trenutno u 101 zemlji su aktivni golf projekti u smislu izgradnje i da je 64% tih svih novih projekata vezano izgradnja golf igrališta uz neki resort razvoj. Dakle, nije da se gradi golf igralište za sebe, većinom je uvijek vezano uz neku dodatnu vrijednost, znači sport i turizam. Dakle, to sam samo htjela izvući iz ovog slajda. Sljedeći naš cilj, dakle, naša djelatnost, područje djelatnosti i razvoja u Savezu je razvoj talenata. Dakle, to ne samo sada, nego i uvijek, ali dakle, kontinuirano raditi na tome da identificiramo talente u klubovima i da onda naš izbornički tim na čelu s izbornikom, dakle, radi sa tim talentima, izvlači iz njih najbolje, dakle, njihove pune potencijale za rezultate koje možemo ostvariti. Dodatno, ovo već ostvarujemo, već je jedan program napravljen koji je prijavljen RNA-u i za koji nam RNA daje neka sredstva i dodatno isto ima kroz popularizaciju sporta. Dakle, još jedan naš strateški cilj, dakle, popularizacija sporta gdje smo mi vrlo ograničeni. Dakle, popularizirati sport ne možemo ako nemamo na čemu. Dakle, nama trebaju vježbališta, nama trebaju igrališta, nama trebaju učitelji da bi mogli popularizirati sport. Sada radimo u odnosu na mogućnosti, dakle, da kroz klubove i učitelje golfa da promoviraju svojim zajednicama. Dodatno smo dobili sredstva za dječje palice, dakle da se djeca uče. Dakle, neće biti učitelj ili klub zainteresiran kupovati palice za djecu. To su sredstva koja moramo dobiti da bi dali alat, dakle, da se potakne razvoj sporta među djecom. Naravno, to je najviše vezano uz grad, dakle Zagreb koji je 1/4 hrvatskog stanovništva, dakle gdje imamo infrastrukturu, većina tog razvoja se odvija u Zagrebu, ali isto tako u Istri imamo dosta dobrih dečkiju koji su izrastali u ne samo dobre igrače, nego i šampione. I naravno rad povećati broj žena. Imali smo ove godine u suradnji sa klubovima, savezi klubovi, obilježavali smo svjetski dan ženskog golfa i to je bio jedan od načina popularizacije.
I sad taj fenomenalan, znači ne kažem izmjena negativnog imidža, iako je to istina, dakle poboljšanje imidža golfa, dakle puno je toga i u neznanju i dakle promocija golfa, naravno, znači imamo hrpetine materijala koje već sada bi se mogle prevoditi, znači nama treba isto partneri, medijski partneri koji će podržavati to da pričaju o korisnostima igranja golfom. I ono što je sada naglasak koji ja izmišljam i koji mi se znamo, znači na svjetskom trendu, je zapravo promovirati golf kroz svoju korisnost za zdravlje, pogotovo nakon mnogih istraživanja koje su u prethodnom razdoblju napravljene, koje ću vam sad isto predstaviti. Znači, predstaviti sport kao dostupnim, to je isto nešto što je znači, uvjet na svjetskoj razini, dakle da mora biti i dostupan. Znači, ne samo da to bude rezerviran za bogate, nego da bude i dostupan za bavljenje sportom. I, dakle, ovo su sad primjeri, dakle, znači što se tiče popularizacije sporta, to možemo u više područja ići. RNA je izdao ovu publikaciju koja se zove The Truth About Golf, koja nije namijenjena za javnosti, nego upravo za vlade, znači za institucije, gdje se predstavljaju kao partner vladama u razvoju, u održivom razvoju zemalja. The Truth About Golf je dostupan na internet stranicama i sigurno je koristan, ali mi bi rado voljeli da je i preveden. Dakle, praćenje turnira, ovo su samo logotipi nekih najpoznatijih turnira. Studija koja je provedena u Švedskoj da na 300, ili istraživanje, na 300.000 golfera u odnosu na negolfere i došli su do zaključka da je mortalitet manji, odnosno da golferi žive 5 godina više. Dakle, korisno za zdravlje. Onda ovdje je, dakle, naslovnica Večernjeg lista gdje sam stavila sliku trenutka pobjede hrvatskog tima na European Team Shield Championship natjecanju koje je Zagreb, Riverside i Hrvatski golf savez. Bili smo domaćini europskog natjecanja na kojem je nastupala i hrvatska ekipa, gdje smo se iz te 3. lige izborili za 2. ligu i ovo je jedna spontana fotografija u trenutku pobjede. Znači, za oni koji nisu iz golfa, vjerojatno i ne znam da se to dogodilo, a to je bilo jedno prekrasno iskustvo svima nama koji smo pratili, svima, znači svi koji su sudjelovali, koji su radili. I evo, jedan od ciljeva staviti golf na naslovnice. I, znači, ovo je recimo primjer ženskog turnira gdje je u biti, znači, ta tendencija, dakle, promocije zdravlja za golf, korisnost za zdravlje je to da golferi, znači ne samo golferi, nego i publika koja prati golf, isto čini dobro za svoje zdravlje, jer u biti hoda, za razliku od drugih sportova, kad malo razmislite, svi sjede, ali u golfu u biti i publika prati sportaše i čini dobro za svoje zdravlje. I ovo su još, znači, Golf and Health organizacija koja je provodila istraživanje. I to je, dakle, znači, to su biti ono što smatramo da bi trebalo u početku predstavljati kroz javnost u smislu poboljšanja imidža golfa i u biti upravo korisnosti za zdravlje, jer postoje različite studije koje su provedene i koje dokazuju da golf utječe pozitivno na psihičko i fizičko zdravlje. Vraćam se, znači, na tih 5 područja. Dakle, predstavila sam ukratko. Svi koji se osjećate da biste nam mogli pomoći, molim vas, uključite se. Nadam se da se slažete sa područjima s kojima bismo mi u biti u ukupnosti mogli doprinijeti razvoju sporta u zemlji, da bi jednog dana, dakle, Hrvatska bila zemlja vrhunskih igrača i zaljubljenika u sport s prekrasnim igralištima u unutrašnjosti i na moru. Eto, toliko od mene i hvala na pažnji.